Dobar dan, poštovani gledatelji. Današnja emisija već dosta se priča o tome kako bi se djeca sa teškoćama u razvoju, bilo fizičkim, bilo mentalnim, uklopila među zdravu djecu. Ja kad kažem zdrava djeca, uvijek sam nešto nepravedna, jer ne možemo odmah reći da su ovo bolesna djeca koja imaju neke poteškoće, ali ipak spadaju u jednu grupu gdje im treba jedan prilaz njihovom odgoju, njihovom umrežavanju u društvo sasvim drugačiji i sa više senzibiliteta i struke. Vi se svi sjećate onih primjera kad roditelji su protiv nekih, rekla bi, kompromisa da se stvore da i takvo dijete ima pravo na sve što mu ovaj zakon garantira. Vi znajete da zakon o invaliditetu tetnim osobama, a naročito djece, garantira svim njima da imaju jednake mogućnosti i jednaka prava na sve što je dostupno nama koji se služimo s nogama, rukama i mislimo da smo u glavi zdravi. Nekad smo bolesni u glavi, a to ćemo kasnije vidjeti, da ima bolesnih roditelja koja nisu dovoljno senzibilizirane za potrebe djece sa poteškoćama u razvoju. Zato sam danas ugostila posebno kvalitetne osobe. Oba dvoje su kvalitetnih, ali ipak mislim negdje da ravnateljica ima veliku zaslugu što je taj vrtić Potočnica postao jedan meni ogledni primjer dobre prakse kako se može među 400 djece zapravo uključiti i djeca sa posebnim potrebama ili djeca sa teškoćama u razvoju ili djeca koja traže nešto drugo, a ne samo ono trči, igraj se ili skači preko prepona nekih. Evo, moja gošća i hvala vam, profesorice Rumiha Borka. Vi ste ravnateljica Potočnice, vi ste inače i defektologinja. Hvala vam što ste došli, hvala vam što ste nekako bili entuzijastički raspoloženi da sa mnom razgovarate, da malo mi pomaknemo društvene norme u našoj naciji. Pa ja mogu vama zahvaliti da ste nas pozvali, jer je nama izuzetno stalo da se promovira ovaj način rada i stalo nam je da se uključi što više djece sa određenim posebnim potrebama, kako mi to volimo reći. Da, to je nježno rečeno, jel da? Ali sve trebamo nježno govoriti. A mi smo vrtić. Evo, meni je uvijek nešto teško reći djeca se uključuju sa zdravom djecom. Mogu vam ja reći da mi koji mislimo da smo zdravi smo nekad malo skrenuti. Jel tako? Jel da, samo ne priznajmo. Da. Zapravo društvo, nemamo taj E neki koji nas obilježava da smo za negdje malo da se preispitamo koliko je naše zdravlje u mentalnom sklopu koje je najvažnije. Evo, naš drugi gost je Tomislav Ljutić, doktor sciencije, znanosti i on je rehabilitator. Upravo tako. Što će to reći rehabilitator? Pa rehabilitator znači, ja sam inače voditelj skupine za djecu s motoričkim teškoćama. Kada govorimo o djeci, onda ne govorimo o rehabilitaciji, ne govorimo o habilitaciji. Jer djeca koja ima određene teškoće nisu još usvojila određene motoričke svoje sposobnosti i treba ih usvojiti. I mi ih onda habilitiramo. Habilitiramo. Znači, mi ih privikavamo da oni normalno koriste što više i te neke, ja bih rekla, dijelove tijela koja su negdje pomalo uzdosta. Zbog specifičnih teškoća koje ne prate one neke norme koje bi trebali pratiti, razvojne. Odlično. Recite mi, vi ste završili posebne edukacije, vi ste i doktor sciencije, prema tome, znači vi ste čak tu, mi bi rekli, vrhunski stručnjak. Pa ja se nadam da sam vrhunski stručnjak za svoju djecu koja su u skupini. I da je mogu ponuditi ono najviše što mogu. I to svakodnevno radim zajedno sa mojim kolegicama u vrtiću. Imate rezultate vidljive ili treba dugo vremena da ih se vide? Ono što mi govorimo uvijek roditeljima i govorimo sami sebi, a to je da i onaj mali napredak nas mora činiti jako sretnim i veselim. Jer ponekad određena teškoća je takva da ne možemo očekivati neke veće promjene kod djeteta. Što je uvijek opet u skladu s njegovim faktorima, odnosno čimbenicima koji su dolazili do tog stanja. I zato kažem, govorim roditeljima, i onaj najmanji pomak je nama velika stvar. U ovoj sad situaciji imamo dobre rezultate s našim djecom
i ovaj program koji se provodi u našem vrtiću od 1998. godine za koji je zaslužna gospođa ravnatelj. Ona će vam reći više o tome jer ona glavna i zaslužna za to. Za sad se pokazuje dobar. Dobar za djecu. To je zapravo, to je dobar za djecu. To je važno. Dobar za djecu i njihovi roditelji, dobar za obitelj, a dobar i za širu društvenu zajednicu. Upravo ste rekli sve ono što bi mi danas malo elaborirali, malo o tome govorili. Koliko smo mi uopće svjesni, što mi možemo dati društvu, što očekujemo od društva. Jer, profesorice Rumiha, često puta mi strašno puno očekujemo od društva, a nismo sposobni. Ne, nismo željni. Sposobni smo mi. Nismo željni ništa dati. Evo, vi pokazujete nama svima jednim primjerom da 98. godine niste čekali uvjete. Sad, imam sve. Imam sve i sad ću ja nekako uzimati ili uključivati djecu sa motoričkim smetnjama, sa nekim posebnim drugim potrebama itd. Vi ste krenuli s onim, ja to uvijek zovem, malim korakom. Kako je to bilo 98. godine? Pa, eto, sad već možemo reći davne, 98. Uključivala su se djeca sa teškoćama u redovne dječje vrtiće. Ali bi rekla da je to bila, mi govorimo u terminu fizičke integracije. Dakle, dijete je bilo samo ubačeno u vrtić. I sad je pitanje koliko je samo dijete od toga moglo imati koristi. Odgajatelj je u svakom slučaju bilo naporno uz redovnu djecu. Prvo, ono što bi ja htjela naglasiti odmah, kada govorimo o djeci sa posebnim potrebama, mislim da svima mora biti jasno da je to prvenstveno dijete. To je dijete kao i svako drugo. I nosi sve ono što nose sva ostala djeca. Tako da ja jako teško govorim u tom terminima ova djeca, ona djeca. Oni su svi prvenstveno djeca. Vrtić je dakle idealno mjesto za odrastanje. Tu još nemamo toliko zahtjeva koje ćemo kasnije imati u osnovnoj školi. Jel? Ovdje si još možemo dozvoliti one trenutke djetinjstva koje smo mi, možda vi i ja, kolega, isto vjerujem jednim dijelom, onako malo bolje odrastali nego naša današnja djeca koja su eto vezana uz promet. Relativno mali prostor za igru, pa se mi to u vrtićima nastojimo njima osigurati. Svima, dakle svima, svoj djeci. U tada, te 98. Smo nastojali, ja to ne bih mogla sama, to isto moram naglasiti, da nije ovako dobra ekipa, mi to ne bismo uspjeli. Stvarali smo i kreirali program u koji ćemo moći uključiti djecu sa određenim posebnim dodatnim potrebama. Dakle, imamo djecu koja se ili se teže motorički kreću ili se uopće ne kreću ili imaju problema sluha, vida, intelektualnih teškoća. Dakle, mi smo tu odrasli i struka zaduženi da stvorimo uvjete na koje ćemo, kako bi toj djeci pomogli da razviju svoje potencijale do maksimuma. Dakle, ono što imaju da razviju do maksimuma do kojeg ga mogu razviti. I tako smo odlučili, eto, i krenuli u taj program integracije djece sa određenim motoričkim teškoćama. Krenuli smo kroz posebnu skupinu, dakle kroz skupinu za djecu sa teškoćama u razvoju. Opet ne volimo tu naglašavati posebnu, ali ona tada bila jedina, prva i kao takva je bila posebna. Posebna po tome što smo omogućili na jednom mjestu kvalitetan i organizacijski i kadrovski i materijalnom opremljenošću prostor koji će toj djeci omogućiti razvoj njihovih potencijala kao i ostaloj djeci. I ono što možda svi, mi smo od 98. do danas svjesni činjenice da svi zaboravljamo igru, koliko je ta igra važna. Kada govorimo o djeci sa tim određenim problemima i poteškoćama, od roditelja, od stručnjaka, od nas evo u vrtiću, svi bismo nekako stalno se moramo podsjećati da im ostavimo prostor za igru. Jer i igra rehabilitira.
i sama mogućnost da dijete staviš u poziciju da se ono može slobodno igrati, ali da imaš stvorene uvjete, i to će ga već na neki način habilitirati ili rehabilitirati, sad ovisi o čemu se radi. Evo, vi ste upravo kazali nešto što je jako ključno za cijeli taj proces koji vi radite, pa ćemo mi 5 minuta pogledati jedan prilog koji nam pokazuje koliko je važna ta igra, ta interaktivnost između djece koja nemaju nikakve, koja imaju sve, a i sa djecom koja nemaju, a i pokazat će nam zadovoljstvo roditelja. Jer ovo sve što vi radite je možda, vi ste prije kazali, zadovoljstvo djeteta, ali roditelj je jedan teški, ja bih rekla, ja sebi tako kažem, patnik. Cijeli život, kad mu se desi takvo nešto, sam nije sposoban, ne zna izaći s tim. Tradicija i predrasude ga guraju da još više to dijete negdje zatvori ili ne zatvori. To moramo priznat, kako god vi možda se s tim ne suočavate, ali ja znam kako to stoji. Pa ćemo najprije pogledati ovaj prilog. Evo, 5 minuta pa ćemo nastaviti dalje u studiju. Tolerancija i poštivanje različitosti uče se od malih nogu. Upravo tim povodom posjetili smo dječji vrtić Potočnica, gdje se svaki dan provodi individualizirani pristup djeci s poteškoćama u razvoju. U posebnoj vrtićkoj skupini ovim mališanima svakim danom povećava se mogućnost uključivanja u redoviti program uz poticanje psihomotoričkog rasta i razvoja, jezično-govornog razvoja i socijalnu interakciju s vršnjacima. Koliko je važno da ovakve integracijske skupine postoje, dakle da djeca s poteškoćama u razvoju svakodnevno komuniciraju, rade, igraju se sa djecom koja nemaju takvih poteškoća? Pa mi bi rekli da je to od neobično velike važnosti, upravo to u tom predškolskom periodu, zato što toj djeci s teškoćama mi dajemo priliku da se igraju, druže sa ostalom djecom i na taj način razvijaju neke svoje vještine koje inače ne bi mogli da nisu u toj prilici svakodnevno. Evo, koliko vi primjećujete zapravo da takva djeca i napreduju onda naravno u takvim skupinama? Napredak je veliki, pogotovo u komunikacijskim vještinama, socijalnim vještinama, upravo onima s kojima se svakodnevno susreću u igri, druženju i u svakodnevnim aktivnostima sa ostalom djecom. Kako djeca svakim danom sve više napreduju, dokazuju i sami roditelji. Marinov otac zadovoljen je napretkom svog sina i, kako kaže, brzinom kojom se dogodio, ostao je iznenađen. Mi kad smo se preselili tu, naravno cijela obitelj, još u jesen 2012. godine, gledali smo koji bi to bio najbolji vrtić za njega, s obzirom na njegove poteškoće koje je imao, malo kasniji razvoj u svemu tome, tako da smo došli do ovog vrtića koji je zaista, evo, pokazao se idealan za njegov daljnji razvoj i njegov napredak, u kojem vidimo zaista kako je otišao u integracijsku grupu, da je on sve brži, bolji i više napreduje. Je li vas iznenadila brzina napretka? Kako napreduje? Pa je. Prve godine smo imali situaciju da nije baš često mogao pohađati vrtić, jer su bile viroze, kako to obično bude kod djece u vrtiću. Međutim, ove godine je dosta otporniji i s obzirom na osoblje koje se stvarno s njim bavi, malo smo očekivali, možda čak i kasnije po njihovim prvim razmišljanjima, da će krenuti u integracijsku grupu. Međutim, to se puno prije desilo uz te njihove, dakle, poticaje, i kažu da se tamo dosta dobro ponaša. Iz svog iskustva savjetuje, djeci s poteškoćama u razvoju itekako je potrebna komunikacija s vršnjacima i individualizirani pristup. Puno se toga može napraviti, sve ono što smo mi kao obitelj gledali, tražili, dosta smo samostalno informirali, mislim da bi to već trebalo krenuti već u samom prilikom rođenja, pozitivniji stav prema tome i nekakve bolje preporuke, zaista se jako puno može napraviti. Integrirane vrtićke skupine, čini se, smjer su u kojem bi se svaki vrtić trebao razvijati. Iskustva su izuzetno pozitivna i svakako pozdravljamo potrebu da se što više djeca s teškoćama u razvoju integriraju u redovite programe, u redovite skupine, jer djeca kao takova sama po sebi nemaju nikakve barijere koje bi im stvarali ograničenja neka ili ih sputavali u onom iskrenom, neposrednom kontaktu s djetetom koje ima eventualno nekakvu teškoću. Nekako mislimo da na taj način
će i oni izrastati u ljude onako širokih pogleda i zapravo izrasti u odrasle, sretne, zadovoljne, tolerantne i dobre ljude, kao što su i dobra djeca. Jel? Evo, jeste li vi zadovoljni kako djeca s posebnim potrebama napreduju ovakvim grupama? Jeste se nadali zapravo takvom napretku? Zapravo i ne. Svi smo onako u početku imali nekakav mali odmak, ali mislim da je stvar u edukaciji. Što se više čovjek i educira i što je više upoznat s tom problematikom, to je više onda otvoren za suradnju i za rad s takovom djecom. Jer opet ponavljam, kad je zdrava sredina, onda i naravno da je rad s takvom djecom doista i moguće, ja? Uz naravno potporu svih naših stručnjaka unutar naše kuće. Svakodnevne igre i aktivnosti ovoj djeci pomažu shvatiti koliko je važno biti osjetljiv prema drugima, te koliko je važno pomoći i biti podrška svojoj okolini, ali i bližnjima. Kako izgleda jedan radni dan u vrtiću, provjerili smo iz prve ruke. Što ti najviše voliš raditi u vrtiću? Volim se igrati. I crtati, bojati i ništa više. Koja ti je najdraža igra koju igrate svi zajedno? Legiće gore u našem kutiću za školarce. Jel se veseliš školi? Za koliko ćeš ti ići u školu? Koliko godina imaš? 6. Jel se veseliš školi? Da. A što ti voliš evo najviše papati u vrtiću? Jesi, što ti je najdraže kad tete spreme? Lazanje. Samo lazanje? Da. A inače, jel voliš ići u vrtić? Da. Imaš tu, ko ti je recimo najbolja prijateljica? Barbara. A ti voliš ići u vrtić? Da. Što najviše voliš raditi u vrtiću? Igrat se sa svojim prijateljicama. I zabavljati se i svašta. A koja ti je najdraža igra tu u vrtiću? Heja Nana. I meni. Je li to ona indijanska pjesmica? Da. Zašto vam je to najdraža igra? Zato idemo svoja pa u susjeda pa svoja. Idete sve brže i brže? A neko može i pogriješiti. I što neko pogriješi? Onda ide na ovak na ruke. A koja je tebi možda ovako isto najdraža igrica u vrtiću? Čak se ti najviše voliš igrati? Isto Heja Nana. Heja Nana upravo je jedna od igara s kojom djeca uče međusobno jedno drugome vjerovati i surađivati. Činjenica kako im je upravo to najdraža igra obećava i prognozira velike uspjehe u radu integriranih vrtićkih skupina. Prilog koji smo vidjeli baš nam pokazuje koliko je važnost te igre interaktivne sa djecom. Jer možda, evo, reći će nam naš doktor znanosti, baš igra koja možda najviše opušta i najviše djeluje na umanjenje tih razlika. Je li to tako ja dobro shvatila? Kada govorimo općenito o habilitaciji djeteta, kod neke djece, kada ona počinje vrlo rano, u principu je vrlo važno da se kod djece kod koje su prepoznati određeni neurolizični faktori počne sa ranom intervencijom. To znači da habilitacija počne odmah nakon dolaska majke i djeteta iz bolnice. Sve te početni terapijski postupci u stvari igranje s djetetom. I kroz igru i majka i onaj koji terapijski djeluje s djecom potiče djece na osvajanje osnovnih stvari, stvari koje on zbog svoje teškoće nema. Igra mi je jako važna. Ono što ja uvijek govorim roditeljima, ako roditelj recimo vrtić u 4 sata, poslije vrtića ide odmah na neku terapiju, pa opet drugu terapiju, pa treću terapiju. Znači, gdje je vrijeme djetetu za igru? Nije bitno što djeca zbog svoje specifične teškoće možda ne znaju što je igra. Jer smo imali primjer djece sa težim motoričkim oštećenjem koji je nakon nekog boravka u skupini, ja kažem, dobro, sad je vrijeme za igru. On meni kaže, idemo pisati. Znači, dijete nije spoznalo, nije što to u stvari znači igra. Njemu igra pisanje. To je taj terapijski dio koji možda je nekad prenaglašen. A zanemarimo onaj dio uobičajenog razvoja djeteta gdje mora imati vremena za sebe, za tu dječju igru koja je u toj dobi normalna i uobičajena. I svako dijete mora imati, pa i ono dijete sa teškoćama, naravno, ono također.
I ja bih vas pitala kao stručnjaka. Ajmo uzeti djecu koja se rode sasvim normalno, bez ikakvih nedostataka ili bilo čega. I ako im se uskrati u tom jednom razvoju prvih godina, ajmo reći od prve, od nulte, pa do tu negdje pete, šeste, sedme godine, model igre da mogu biti kasnije isto djeca sa, ajmo, ja bi se usudila to reći, možda u psihi u nečem prikraćena ili ne znaju dovoljno nešto, ili skučena, ili zatvorena, ili introvertna. Znači, isto se mogu razviti u djecu, koja, u djecu odrasle osobe koje baš nisu uravnotežene. Ako im se uskrati taj prirodni tijek razvijanja svoje osobnosti. A to je možda kroz igru. O, ja tu igru zaista volim. Pa mi bi se veliki trebali igrati više. Da. Jel da? Da. Eto. Mi u vrtiću se. Da. Mi se vrtiću stvari i igramo. Igramo se s djecom. Da. Ja mislim, ne možemo prejudicirati kako bi to bilo. Ali svakako je dječja igra i socijalna interakcija najvažnija. Na početku je to igra između majke i djeteta. Ili roditelja i djeteta. Znači oca, majke i ostatka obitelji. Ali kroz igru djeca steću međusobnu socijalnu interakciju. I jedni i drugi kod naše djece s teškoćama. Zašto je recimo dobro da djeca s teškoćama bude uključeno u rednu skupinu? Zbog toga jer on kroz igru usvaja određene motoričke aktivnosti. Ima uzor u djetetu uobičajenog razvoja. I taj način u stvari sam sebe habilitira. Znači, to je dobro bi za dijete. Stječe nova iskustva. I mislim, ta igra mu otvara neke nove vidike gdje on može sebe gdje može kompenzirati ono svoj nedostatak. I igra je u dobi pogotovo je najbitnija. Evo. Vi znate, kod mene dolazi često profesor Gruden i on uvijek kaže da je onaj prvi, tih prve 3-4 godine najvažnije za dijete i da dijete kasnije zbilja živi na osnovu tih prvih upijenih spoznaja, odnosa prema njemu. I čak je rekao, kad bi svaka majka znala dijete, ono malo dijete, da bude s njim sat vremena, da ga samo dodiruje i ništa drugo. Evo, sad se slažemo sa profesorom Grudenom. Da, i profesor Gruden dobro kaže, jer prve tri godine, kampanja koja ide prve tri godine su najvažnije. I kad govorimo o toj ranoj intervenciji, zašto se ona odvija odmah nakon rođenja djeteta? Zato što u naš mozak ima mogućnost, odnosno sposobnost plasticiteta, takozvane neuroplastičnosti, koja je najjača odmah nakon rođenja i najjače u prve tri godine. Kasnije ona lagano opada, ali je moguće i u kasnijoj dobi kod starije osoba koji imaju, recimo, nakon inzulta i možeš na temelju te plašnosti pokušati rehabilitirati određenu teškoću. Jel? Znači, zbog toga je važno, kad je ta neuroplastičnost za osvajanje novih, odnosno onih modela koje uobičajeno postoje kod djeteta, taj period nam je najvažniji da mi na pravi način potičemo dijete. Ne samo mi kao stručnjaci, nego naravno i kao obitelj. Jer obitelj, roditelji su najviše s djetetom. Mi smo samo oni koji ih možemo u nekom putu usmjeriti i dati im određen savjet kako kroz igru, kroz određene svakodnevne aktivnosti potaknuti dijete na njegov psihomotorni razvoj. Kako sam ja shvatila gospodina Ljutića, a to sam namjerno rekla, jer kad sam pisala njegovo ime, ja ću vas zvati doktor Nanesti, ime Ljutić, pa sam mislila, je li on zbilja ljuti sam sebe ili ga je žena nazvala Ljutić ili mu je mama dala. Ženu ljutim vjerojatno, ali ne, ali dobro. Povremeno. Mi se interaktivno ljutimo, muž i žena, jel da? Sada, profesorice Rumiha, ovo što je jako važno, znači, vi djelujete i na roditelje. Znači, vi niste samo uzeli u pomaganje ili u preobražavanje djeteta ili stvaranje njegovih novih sposobnosti, nego vi kroz to apsolutno educirate roditelja kako bi on nastavno nastavio raditi to što se radi u vrtiću. Je li tako? Da. Što je jako važno. Je, mislim da se to moglo vidjeti u prilogu. Je, točno. Dakle, mi u vrtiću radimo na nekoliko razina. Nama u fokusu naše pažnje je dijete. Ali uz dijete tu je i roditelj kao najprirodniji kontakt dijete ima sa svojim roditeljem. A dakle, mi imamo određena znanja koja sigurno da prenosimo na naše roditelje.
Ali ono što je bilo vidljivo kod kolegice odgojiteljice koja nam je lijepo naglasila koliko je bitna ta pomoć, da su i oni iz početka, bitna edukacija, bitan je rad svog stručnog osoblja vrtića. Ne samo odgajatelja, nego kompletnog osoblja i tehničkog osoblja i administrativnog osoblja. Dakle, na svim razinama moramo znati točno što je dijete, kako prići djetetu, kako komunicirati sa djetetom. Dakle, uvijek na tim nekim razinama radimo. Radimo sa djetetom i za dijete, stvaramo uvjete za njega, ali moramo educirati nas, stručnjake koji radimo, i moramo isto tako djelovati i na roditelja. Da. A roditelj, ovo što ste vi u jednom trenu rekli, itekako im je potrebna pomoć, i što je kolega Tomislav naglasio, da bi nam bilo izuzetno važno kad bi mogli od samog rođenja djeteta imati timove, jel, koji bi mogli pomoći roditeljima u ovom trenu ako nešto ne krene onim putem kojim smo mislili da će ići. Upravo me to zanima. Koja je dob koji roditelj dovodi svoje dijete k vama? Koliko je već prošlo? Godina? Dvije? Ili sa dvije? Ili sa... Kad je već pomalo... Recite, možete. Kod nas djeca vam dolaze, ono što prema Zakonu o predškolskom odgoju, dobna granica primanja djece u vrtić redovni je 6 mjeseci. Ali to nemaju svi vrtići tu mogućnost, nego određeni. Jer tamo opet moramo neke specifične uvjete zadovoljiti da bi mogli tako malu djecu primiti. Nama ko stručnjacima se ne čini da je to baš ideal. To je, dakle, ako roditelj mora, jer što je profesor Gruden rekao, važno je biti sa svojim djetetom, biti sa bebom. Bebi treba roditelj, bebi treba obitelj. Tamo se ona u tom krugu osjeća najsigurnija, voljena, prihvaćena. A onda polako, kako dijete raste, onda počinje prihvaćati svoje vršnjake, kreće u igru. Dakle, prva igra je između mame i djeteta. Dijete se sa svojim udovima igra, proizvodi zvukove. Nakon toga će tek dijete krenuti u interakciju, kad je on negdje siguran gdje je, tko je, kako se razvija taj ja, kad sam sa tim, ono potpuno na ti, tada krećemo istraživanje svijeta oko sebe. I tu su mi sad važni ti prijatelji. I ono što je nama u vrtiću isto važno, da nam dijete može biti izvrstan terapeut i most prema djetetu sa teškoćama. Da se ponekad niti mi odrasli i stručnjaci ne znamo možda kako bi prišli nekom djetetu, a da nam drugo dijete pokaže kako? I prirodno će učiniti korak prema djetetu koji ima određenu teškoću. Mislim da ste mogli u prilogu lijepo vidjeti kako je jedna djevojčica prihvatila dječaka koji je mlađi, koji ima određenih teškoća, ali ona ga je prihvatila ko da je to, radi svaki dan. I prijatelj joj je od prvog trena od kad ga je vidjela. I ona je sama shvatila u igri koju ste vidjeli da dječak ne može dobro ručice postaviti. Ona je primila njegove ruke i sa njegovim rukama je učinila ono što je u igri trebalo. Da. To u stvari me posjećate na jednu konstataciju koju imamo u životu. Mi se razvijamo i dok smo još u dječjoj dobi, evo to bi mi mogao reći doktor, dok smo u dječjoj dobi, mi smo pošteni, iskreni, otvoreni i idemo sa srcem, idemo sa dušom. Mi kasnije kad počnemo biti deformirani od koje kakvih utjecaja okoline, društva, zahtjeva, slušanja, biti poslušan, mi počinjemo malo sebe i deformirati. Pa gubimo tu iskrenost. Pa tu nastaju te, ja bih rekla, licemjerni odnosi prema nečemu. Pa evo, spomenut ću, jel se vi slažete sa mnom da to tako da ide kroz život? Da. Dobro, evo, recite mi što ste htjeli pa ću nastaviti sa ovim. Pa, pitali ste gospođu ravnatelj o dobi uključivanja djece u da, pa mi je otprilike rekla. Kada govorimo o djeci s teškoćama, skupina djece s motoričkim teškoćama prima djecu od 3 godine. Znači, mislim u razgovoru sa psiholozima da je to odvajanje s 3 godine
od majke i od obitelji jako važno. Isto tako, onaj period, kad govorimo o djeci s teškoćama, od 0 do 3 je najvažniji. I iako je to mami možda roditeljima problem, jer onda oni moraju djecu voditi na određene terapijske postupke na različita mjesta. Znam. Mislimo da je optimalna dob za upis, odnosno za primanje djece s teškoćama u vrtić 3 godine. Ipak, 3 godine. Ali možda ali bi trebali... treba raditi sa roditeljima. Da, naravno, uz roditelj mora biti roditelj i ima tu podršku koja je potrebna da bi u tom periodu bio s djetetom i na pravi način ga poticao. Na pravi način. Znači, ja se sam sosjedila nečega. Trebali bi se stvoriti možda mobilni timovi jednih edukatora koji bi u obitelji koje su registrirane i koje zna obiteljska medicina gdje treba, praks, je li tako? Gdje bi se trebali uputiti da se taj roditelj koji još možda nije spreman iz bilo kojih razloga ići u javnu instituciju, da mu se napravi ili pomogne bolji, kvalitetniji pristup svom djetetu. Da, tada govorite o ranoj intervenciji. O ranoj intervenciji. Da, koja je znači, i za dijete i za roditelja najbitnija. Da. I to je podrška. Primjer mogu reći, znači, pri izradi svog magistarskog rada, ja sam obitelj kao neko ko će pokazati roditelju kako radi s djetetom koji ima određene rizične čimbenike, došao odmah nakon izlaska iz bolnice. Kao podrška tad obitelji. Tad je to onda bila dobra podrška. Da li sam onda bio dovoljno kompetentan? Bio sam tada kompetentan toliko da mogu roditelju ukazati način kako poticati dijete dok je dijete doma. Jer dijete je najviše s roditeljem. Svoje terapijski postupci traju kratko. Ja sam recimo išao u obitelji dva puta mjesečno. To nije dovoljno. Ali je to bio jedan taj početak tih ranih intervencija gdje neko dolazi u obitelj i daje podršku obitelji kad je to najpotrebnije. Mislim da je to apsolutno potrebno, da to ne možemo negirati, jer često puta profesorice Rumiha, vi sigurno znate iz svog iskustva, iz svog rada i sa roditeljima i zdrave djece i djece sa jednim specijalnim teškoćama i nečim, da postoje i među roditeljima, možda kod vas ne, ali mi svi znademo i čitamo i vijesti i novine i tako dalje, da roditelji znadu biti vrlo grubi prema obitelji ili prema djeci sa posebnim potrebama, pa kad se nešto... I čak su i protiv toga da njihovo dijete bude sa takvim djetetom. Mislim, vi ne trebate to meni potvrditi, ja to znam jer mi to svi znademo i čitamo i osuđujemo takve roditelje. Ja mislim da kod vas nema takvih roditelja. Vi ste posebno radili na senzibilitetu. Zapravo, djeca sama rade, ajmo to tako reći. Rade djeca, ali ipak nešto radimo i mi. Mislim, razumijemo se potpuno. Ovo što ste vi rekli, dijete iskreno, dijete će prihvatiti drugo dijete. I sad ovisi o nama odraslima kako ćemo mi sad dalje sa tom situacijom izaći naprosto na kraj. Kako će se odrasli postaviti? Dakle, od te 98. od kada smo kretali, nije baš bila tako idilična slika. Da, to ja mislim. Niti u Potočnici nisu svi bili spremni prihvatiti takvu vrstu programa ili prihvatiti rad sa djecom koji imaju takvih određenih posebnih potreba. Ne znači da je to, tu sad možemo, različiti su razlozi. Uglavnom, iza toga ne mora uvijek biti negativno. Može biti ono da li sam ja dovoljno dobar, da li ja mogu odgovoriti na zahtjeve koje se pred mene postavljaju, da li ja znam sa tim djetetom pravilno postupati, da li neću napraviti nešto što će biti za to dijete opasno, dovest ga u situaciju koja će mu fiksirati neko njegovo ponašanje ili neki njegov problem. Dakle, to mi moramo na te stvari znati odgovoriti. Znači, vi meni sad govorite o timu koji se brine o toj djeci. O timu koji se brine o toj djeci, o timu... Njihove upitnosti u odnosu na svoje sposobnosti i... Tu prvenstveno mislim na odgajatelje. Jer odgajatelji u svojoj edukaciji prolaze jedno relativno ne baš nemaju taj pristup prema djetetu sa teškoćama. Informativno rekla bi da oni prolaze više informativno, više tako na nekakvom teorijskom principu neke stvari čuju, ali sa djetetom samim, sa određenim teškoćama se nisu puno susretali. Što je kolegica u prilogu isto tako vam sama naznačila.
Tako da kad smo kretali s tim programom, kretali smo od osoba koje su bile senzibilizirane da bi prihvatile dijete koje ima određenih poteškoća u razvoju, a onda smo to gradili na edukacijama. Gradili smo, radili smo na sebi. Čitav kolektiv je radio da bi se polako od jedne skupine, od dva odgajatelja koja su bila spremna prihvatiti dijete sa teškoćama, smo krenuli i širili skupine koje su bile spremne prihvatiti takvo dijete. I ono što se nama čini izvrsni model koje je Potočnica razvila, dakle 98. smo krenuli sa skupinom za djecu sa teškoćama posebno, a 2002. razvijajući taj program i radeći na sebi, smo krenuli sa programom inkluzije, dakle uključivanja djece u redovne skupine. Odlično. A model nam se čini izvrstan. Savršen. Ja ću ipak morati reći gledateljima, to je vrtić Potočnica, grada Vukovara 18. Mogu ja dati vaš telefon? Zašto ću dati vaš telefon? 01 Zagreb, 30 96 439. Dala sam telefon zato da možda neki roditelj koji je nesretan, izdvojen sa svojim djetetom, ne zna što će, bar nazove vas pa će možda moći dobiti neki savjet, a sigurno ga nećete vi moći odmah, ali možda ćete ga drugačije senzibilizirati. Ali ono što me zanima, sad ste rekli tim treba. Koji su sve profesije u tom timu koji bi bili zaista učinkoviti u tom specifičnom radu? Da, to je ono što evo naš vrtić ima, zahvaljujući tim programima koje je razvijao i zahvaljujući isto tako i prihvaćanju našeg financijera, vlasnika, dakle to je grad Zagreb koji to prihvatio i financirao. Moramo reći njima hvala. A isto tako Ministarstvo znanosti, obrazovanja i sporta koje je programski pratilo naš program i odobrilo ga. Isto tako nam je zajedno sa Agencijom za odgoj i obrazovanje priskočilo kada je trebalo i širilo taj naš model i u Zagrebu i u cijeloj državi. Ono što je dakle isto tako važno da je, mi smo rekli da primamo djecu otprilike u trećoj godini, ali smo otvoreni, što ste i vi sada naglasili dajući naš broj telefona, spremni smo razgovarati sa roditeljima. I naša praksa pokazuje da se nam pomiče dobna granica nešto na niže u određenim slučajevima kada smatramo da je to opravdano zbog situacije samog djeteta, zbog roditelja, zbog pomoći koju bi trebali nekoj obitelji pružiti. Pa postoje različiti načini koje na koji mi uključujemo dijete. Jel? Kod nas je to vrlo jednostavno. Dijete može doći u skupinu koja je posebno opremljena, koja je u kojoj se može adaptirati, jer kad kreće bilo koje dijete u vrtić, mora se adaptirati. Mora se adaptirati. A dakle, kada govorimo o djetetu koje još ima nešto dodatno, njemu je malo ta potreba za adaptacijom još malo veća. Tako je. I dakle, nakon te početne adaptacije mi imamo nekoliko modela. Dijete može doći ili kod gospodina Tomislava, znači, i ostati i neko vrijeme tamo. Ne, tu je alfa i omega. Dobro. Malo nam vrijeme odmiče, a moram vas pitati o europskim projektima i sve. Može. Pa, evo. Samo mi dajte. I rekli smo da smo zahvaljujući gradu Zagrebu i ministarstvu uspjeli ekipirati se timom koji je potreban za rad sa ovom djecom, a u tim ulaze, dakle, za kolegu Tomislava već znamo, to su defektolozi. Gospodin Tomislav radi u ovom posebnom programu, a imamo još jednog defektologa koji radi u inkluziji, dakle, u uključivanju djeteta u redovne
grupe. Drugo, imamo logopede koji rade na, znamo jel što su logopedi, rehabilitacija govora. U ovom trenu imamo dvoje. Jedan je naš logoped u timu od prije, a drugi je preko europskog projekta koji financira europski projekt. Upravo me... I još samo da završimo da je u timu i psihologinja i zdravstveni voditelj. Uopće ne bi to svako ko nas sluša, a malo je pametan, zna da bez ta dvije osobe ne bi moglo funkcionirati. I odgajatelji. Pa to se zna, to se zna. Da. E sad, kad se vratimo na ovo, vi znajete danas komplikacije, ovo ono, ajmo tamo, razmišljaj, donosi zaključke da bi neki projekt napisao. Vi ste znali vaše potrebe, vaše najprije od vrtića, znali ste vaše ciljeve, znali ste što želite i htjeli ste i više zaposliti ljudi, htjeli ste i bolje educirano osoblje, htjeli ste zapravo istinski kvalitetno raditi, ali nema manje novca. E, i sad ste napravili jedan. Ko je bio inicijator ovog EU projekta koji ste vi ostvarili? Inicijator je bila naša učiteljica koja je tada imala viziju. I ja moram reći za sve oni koji se upuštaju u buduće u ove aktivnosti da je to izrazito naporan posao. Sve znamo. Da je to vremenski dugo traje, ali da smo mi u kombinaciji sa našim partnerima uspjeli dobiti sredstva iz IPA EU fondova. IPA 4. IPA 4. Ja vam čestitam. Zašto vam čestitam? Zato što smo mi svi digli na neku razinu da se ništa ne može. Može. Kad imamo viziju, kad imamo cilj, kad imamo srce. Je li istina da se može? Možemo mi glasno reći koliko ste mi dobili. Možemo i glasno reći 225.000 eura. 231.000. Evo, ja sam 6.000 eura ukrala već. Znači, dobili ste. A sad mi samo recite, ko će od vas reći, čemu će se to najvažnije biti uloženo? U što? Pa evo, najvažnije, brzo jer imam još pitanja. Može. Evo, ja ću reći samo ovako, pa ću ostaviti kolegi jedan dio. Dakle, mi smo aplicirali na predpristupne fondove, to je IPA 4. IPA 4 je okrenuta ljudskim resursima. Dakle, i ključne riječi za IPA 4 i to su ljudski potencijali, zapošljavanje, socijalna pitanja, edukacije. Evo, to je sve ono što je nama trebalo. Dakle, taj novac je namijenjen prvenstveno našoj djeci, korisnicima, svoj djeci i djeci sa posebnim potrebama. Dakle, radimo na razvoju njihovih vještina, poboljšanju, ali da ne pričam previše, ostavila bi dio neka kaže kolega još, dalje. Još jedno pitanje, dva, a mi imamo za jedno 7 minuta bi morali prekinuti. Evo. Kako sam se ja izračunala u glavi. Pa dakle, glavni ciljevi ovog našeg projekta su to prije svega da poboljšamo svoje kompetencije, educiranog svog osoblja. Znači, u ovom projektu educiramo i stručnjake i odgajatelje i takozvane tehničko ili pomoćno osoblje. I roditelje. I roditelje. Znači, 25 roditelja u našem projektu je prošlo edukaciju koju je vodio naš partner, znači to je CDP Zagreb, i provodio je radni terapeut. Ono što drugo, to je da stvaramo nove inovativne metode rada s djecom. To je potpomognuta komunikacija. Isto tako, naši djelatnici prolaze edukaciju za poticanje rane komunikacije. Isto tako, važno naglasiti da stvaramo bolje materijalne i tehničke uvjete. Znači da ćemo pristupnost našem vrtiću bit će bolja. U vrtiću će biti ugrađen lift. Prilagodit ćemo toalete. Nabavit ćemo didaktičku opremu. Ergonomski prilagođenu za potrebe naše djece. Ne znam da li sam sve rekao. Da, stvari, kad vas slušam, to je zapravo napravit ćete takav jedan centar gdje su zaista iste mogućnosti za svih. Ono što mi... Tako. Da, to je ono neki krajnji... Projekt nam je omogućio zapošljavanje pomagača ili asistenta. Osobnih asistenata. Koji nam pomažu u tom prijelazu djece iz skupine za djecu s teškoćama u redovnu skupinu. Ono što navodno bez čega ne bi mogli, a to je izvrsna suradnja nas koji smo bili u tom timu za izradu ovog projekta sa odgajateljima od kojih u stvari sve počinje. I ja im se ovom prilikom zahvaljujem jer prihvaćati naše djeci s teškoćama u ovim uvjetima je vrlo hrabro i evo, mi tu imamo jako dobru komunikaciju i zadovoljni smo tom suradnjom.
Znači, ovdje više partner za projekte nastao sa suradnicima dječjeg vrtića Podrum i partnera CDP. Cerebralno... To je društvo, da. Tako je. To je udruga za osobe sa cerebralnom paralizom grada Zagreba. Tako je. Gdje je ne samo njima. Da, i još imamo i grad Zagreb nam je partner. Filozofski fakultet, odsjek za pedagogiju, jer razvijamo te inovativne modele. Dakle, kako stvoriti timove koji će moći u redovnom vrtiću odgovoriti zahtjevima uključivanja djece sa posebnim potrebama i Akademija za razvoj rehabilitaciju koja nam je pomogla u odabiru metoda i stručnjaka, dakle, iz Europe koji će nas educirati u onim metodama koje još u Hrvatskoj nisu toliko prisutne. Tako, odlično. Ali ono što sad ja vas pitam jedno pitanje. Znači, vi ste posvećeni djeci, evo, to smo već kazali, sa teškoćama i tako dalje. Vi radite na njima. Kako bi vi to meni rekli, evo vi koji ste za to stručnjak? Da li vi indirektno silno pomažete i zdravoj djeci da se stvore u jedno i pretvore u jedne tolerantne građane, građane visokog senzibiliteta prema različitosti, građane koji će jednom graditi ovo društvo na pozitivnima, stabilno. Da li vi u stvari kroz to na taj način, možda bi ja to rekla da je to neki ta vizija koju ja imam, da stvaramo zaista zdrave građane i mentalno i fizički, da, koji su već zdravi, ali mogu biti u jednim odnosima, kao što vidimo da roditelj često puta nameće neke stavove, koji od njega stvaraju osobu netolerantnu, osobu koja ne priznaje različitosti, osoba koja čak i neće živjeti sa različitosti. Da li vi tako... Da, naravno. Znači, kada vi govorite uopće o uključivanju djece i koja je dobrobit za djecu s teškoćama i koja je dobrobit za djecu uobičajeno, možemo tako reći, uobičajenog razvoja. No, da ovdje djecu uobičajenog razvoja učimo da, o raznolikosti, o različitosti. Učimo ih empatiji i prihvaćanju nekoga koji je malo drugčiji od njih. A isto tako dijete na taj način, osjećajući da pomaže i da sudjeluje u nekoj aktivnosti, stvara vlastitu sliku, poboljšava sliku sebe i stvara jedno samopoštovanje koje će mu kasnije kroz život biti potrebno. To je ono što je važno. To je ono što je važno. Što bi trebali svi mi odrasli koji se bavimo sa djecom ili sa nekom grupom ljudi, zaista razmišljati o tome da, evo, sad je recimo vrlo interesantno uključivati djecu da se druže sa starijom populacijom u domovima. Zato što to dijete mora prihvatiti da dolazi starost, da dolazi nemoć, da dolazi boleste. Vi znate da sam ja bila na nekim radionicama jednog značajnog psihologa, psihoterapeuta iz Njemačke, kad je govorio kako se uči prihvaćati smrt i gubitak. U dječjim vrtićima oni u dvorište stave jedan veliki ljes otvoren i djeca slikaju neke slikice lijepe na taj ljes. Zna se, tu tako završavamo jednog dana. I mogu vam ja kazati, kad malo ja sam dublje razmjerila, radionica je trajala cijeli dan, teško je to i naporno je to, ali mi je dalo jedan drugi meni vid da zaista smrt je dio života i da ga trebamo prihvaćati tako prirodno, a to se može najviše u toj razini kad smo mala djeca, kad smo, kakav imamo mozak, neoplastičan. Da, neuroplasticitet. Da, kad zaista upijamo sve, pa da se upijaju kvalitetne stvari. Imate mi vi još nešto jako važno reći, jer još ću nešto pitati profesoricu Rumu. Ne. Da, recite mi. Prebacio bi to na... Evo, da li bi vi mogli kao jedan stručnjak zaista apelirati na roditelje da se informiraju ako još dijete nije za vrtić, ali ako nemamo vrtića, da se informiraju, da budu senzibilizirani, da vas nazovu. Evo, ja vas molim, možete. Pa, to je vaša kamera. Kao dio ovog projekta, upravo danas smo govorili da danas nam je integracijski dan. Današnjim danom ćemo mi, svaka skupina u našim vrtićima, radionice za roditelje djece uobičajenog razvoja, ali i za roditelje djece koja imaju djece s teškoćama. To je kao jedan uobičajeni vid u našem radu. Jedna kolegica je na jednom prilikom rekla da naš vrtić živi integraciju. Mm-hmm. Mi ne osjećamo toliko razlike. Tu razliku koja se možda negdje osjeća, ja u taj dio ne ulazim, ali u našem vrtiću se sve zna. Znači, mi znamo da djeca znaju za nas, roditelji znaju za nas, a ovim aktivnostima gdje još dodatno senzibiliziramo okolinu, poboljšavamo prihvaćanje
ne samo u našem vrtiću, nego i šire. Jer će taj netko reći nekome drugom. Tako je. Mi smo otvoreni, naravno. Kapaciteti su nam ograničeni i moramo se držati nekakvih pravila. Iako i sada u vrtiću imamo više upisan broj djece s teškoćama nego što bi možda po recimo nekim standardima trebalo biti. Ali upravo zato želimo biti otvoreni za sve i svima pružiti priliku da budu, da uđu u redovnu predškolsku ustanovu, ali da uđu u redovnu skupinu te predškolske ustanove. I to je naša vizija. Tako. Mislim da se vi slažete vizija sa mnom. Vizija je super, da. Znači, vi zaista radite ne sa ovim što ste rekli edukacijama, svi ste tu, vi radite sa otvorenim srcem. Ja mislim da je to ipak ključna riječ, da je to pokretač. Kad mi govore tu neki ljubav, bez ljubav se i ne može, a tamo gleda popreko svoga susjeda koji ishoda s dvije štake, kao trenutno ja, onda to nije više ljubav, onda je to deklarativno. Vi je živite. Tu ljubav i tu brigu. Pa kad ste spomenuli integracijski dan, ostalo nam je minuta i pol. Integracijski dan, što on hoće reći i koliko ste djece od 98. do sad inkluzirali, uključili da. Ili pomogli u njihovima? Pa evo, to je važno reći da je kroz Potočnicu prošlo 150 otprilike djece sa različitim posebnim potrebama ili teškoćama. Tu mislimo na nešto veće teškoće. I eto, nismo baš, a tek sada dolazimo u priliku da nam se ugradi lift. Vrtić je na 4 razine, tako da sada smo kroz ovaj EU projekt uspjeli doći i do toga da se riješimo dijela arhitektonskih barijera. Ali evo, to je nas vodilo od 98. i prije do danas. Da je potrebno živjeti, potrebno je odgovoriti na ono što nam život nosi, a obzirom da je naš vrtić evo, jedan od rijetkih vrtića u gradu Zagrebu koji je na jednoj lokaciji, dakle mi smo imali snage svi zajedno stvarati te neke nove inovativne programe. Imamo dobre uvjete i smatrali smo da je to način kako eto mi možemo dati naš doprinos svi zajedno. I hvala cijelom vrtiću na eto, ovome što oni pružaju i trudu i želji da rade na sebi, trude se, razvijamo se. Eto, i možda bi mogli samo spomenuti rečenicu jednog našeg dječaka. On je, ja mislim, sad već srednja škola. Radi se o dječaku sa cerebralnom paralizom koji nije imao mogućnost kretanja. On je rekao nama jednom prilikom, kada imamo otvorene oči, mi smo različiti, ali kad zatvorimo oči, svi smo mi isti. Evo, hvala vam profesorica Rumiha. Evo, ja bih iz ovoga plakatića, ovčeva plijana ili kako vi to zovete, letka, isčitala samo 2-3 rečenice koje su u integracijskom poruci. Ne gledaj moju teškoću kao problem, shvati da je moja teškoća moja osobina. Eto. Ili upoznaj me, možda postanemo prijatelji. Ili poštuj me jer poštivanje pretpostavlja jednakost. Mi smo jednaki. Ne radi na meni, radi zajedno sa mnom. To je prekrasno. To je ovo što vi radite i to ja vam čestitam od srca. Podrži me i ja mogu doprinijeti zajednici na svoj način. Svi mi kad otvorimo svoju dušu, svoje srce, doeduciramo se, možemo na svoj način doprinijeti da nam zajednica bude bolja. Je li tako? Eto, ja vas pozdravljam, ali moram samo jednu sitnicu reći ako mi moj tamo u režiji dozvoli, ako mi moj kamermen dozvoli. Znači, vi znadete da 23. na ovog mjeseca počinje Sljeme. Prijavite se, nazovite naš infotelefon 0913739042. Gradski ured za zdravstvo i grad Zagreb daje apsolutno pokroviteljstvo tome i podršku da napravimo jednu vrstu sustavne zdravstvene edukacije i da začnemo u stvari centar za zdravstveni turizam na našem Sljemenu. Mi ćemo ga zvati zračne toplice ako nisu riječne ili rijeka. Znači, gdje ćemo naučiti kako se boriti protiv kroničnih nezaraznih bolesti koje danas
danas uzimaju ogromno puno ljudi, jel tako, i umanjuju kvalitetu života. Eto, to je, jel vi, kako bi se reklo, takav jedan projekt, jel vi podržavate, jer ste mi vidim u projektima super. Evo. Dobro, dragi moji, sutra je četvrtak, vi fino dođite, vi znate gdje je Trg Francuske Republike 11, a ne zaboravite, Potočnica grada Vukovara 18. Nazovite ih i savjetujte se s njima. Doviđenja i hvala vam lijepo. Do sljedeće srijede. Hvala vam još jednom. Hvala i vama.